pozdrav i pozdrav. Brat Dajen. Brat Parcefal. I dobrodošli u još jednu nedeljnu poruku. Poruku koju eto imamo nakon naših okupljanja nedeljom i to je sažetak toga dana što smo zajedno međusobno razgovarali i bilo bi isto u redu da tako i vama prenesemo. 18. u biti kolovoza, znači u srijedu imat ćemo u Zagrebu 6 sati predavanje, zatim 25. se vidimo u Splitu, koliko 19 sati. 28. kolovoza vidimo se u Rijeci u 17 sati, više informacija naravno možete vidjeti na eventima na našoj Facebook stranici. I zatim u rujnu smo isto pripremili set predavanja za vas. 8. se vidimo u Zagrebu, 9. u Karlovcu i 10. i 11. u Osijeku. Današnja naša poruka i glavna poruka dana, novi Bog za novo čovječanstvo. Znači, stari Bog je u stvari mrtav. Novi Bog se objavljuje, novi Bog za novo čovječanstvo. Nama je pogled na Boga iskriljen. Svi smo dobili te naočale neke religijske kojim gledamo Boga kao nekog, ne znam, bradonju, distantnog, na nebesima, na oblaku koji sudi, koji nas gleda onako s visoka. I taj pogled je zastario. On je... Treba obnoviti pogled, treba otvoriti srce, obnoviti pogled, pogledat Boga u bližnjim, u našim bližnjima. I isto tako da oni nas gledaju očima Božim, očima Boga, čistim, svjetlim. I to je taj novi pogled, to je novi Bog. On nije distantan, on je nama tu blizak, on je u našem bratu, u našoj sestri, u našim bližnjima. Nije dalek i nije sudac, nego je tu s nama priljubljen. Da, radi se u biti o novom pogledu na Boga. Jer stari pogled, očito, barem za nas ne funkcionira. Naravno, ukoliko je, ovo nije poruka za one koji smatraju da je u svijetu sve u redu, da sve funkcionira, nego je poruka za one koji se ne mire sa situacijom u svijetu, koji vide da očito smo krenuli krivim putem. U biti, to je novi pogled na Boga. Kada kažemo novi Bog za novo čovječanstvo, mi mislimo na Boga koji ne sudi, Boga koji ne kažnjava, Boga koji tebi ne šalje iskušenja, Boga koji tebe ne stavlja u kipući lonac sa smolom. Novi Bog, novi pogled na Boga nije na Boga kao svemogućega, to je pogled na Boga kao dobroga Boga. I on nije svemoguć. On je ograničen dobrotom. I to smo već više puta napominjali, da je u svojoj dobroti bezgraničan. Stvar je u tome što čovečanstvo kroz je prihvatilo odraze, kroz religijske institucije, kroz nametnuti prikaz. Mi smo rođeni u toj kaljuži, u tom zamagljenom pogledu na našega dobroga Boga. Mi ga ne vidimo, mi ga isključivo gledamo kao jako, jako distantnoga. Mi mu se ne možemo približiti. Da, kao nekog onako dalekog koji je zapečaćen u nekim starim knjigama, svetim knjigama. I ne vidimo ga u bližnjem, ne vidimo ga uopće u svijetu, ne vidimo ga u prirodi. I to je taj zamagljen, te stare naočale treba baciti u smeće i gledat božanstvo u bližnjem, gledat božanstvo i u prirodi, i u cvijetu, u njegovoj ljepoti, u dobroti čovjeka se može vidjeti božanstvo. To je novi Bog. To je i novo čovječanstvo koje će gledat jedno na drugo, gledat će svjetlim pogledom, gledat će dobrotu u drugima, neće gledat mane, neće sudit za neke greške. To je novo čovječanstvo.
i novi Bog. To je novi pogled na Boga i na čovjeka. To je svijetli dobri pogled. Da, to je jedino i moguće kad skinemo te naočale. Mi imamo nečisti pogled prema Bogu. Iz tog razloga što imamo tako nečisti pogled prema Bogu, tako imamo i nečisti pogled prema okolini. Upili smo potpuno drugačije odraze. Prihvatili smo ovaj pomiješani svijet kao sve tako mora biti, sve tako funkcionira kako je. Mi smo mali, mi smo grešnici, lupamo se u prsa kako smo grešni. Ili, s druge strane, smo majmuni. I novi Bog, u biti pogled koji nam se skida i ta mrena koja nam se skida nam upravo dozvoljava, kao što ste to, brate, i rekli, dobro, dozvoljava nam vidjeti Boga u bližnjem. I On se onda nalazi u bližnjemu. Kada nam se pročisti taj pogled, kada nam se pročiste misli, srce, kada nam se srce pročisti, kada nam se srce otvori, da, tada onda vidimo Boga tamo gdje On zaista i jest. Jest da smo mi zatrpani smećem. Na nas se zaista istovarilo jako puno smeća u ovome svijetu. Mi smo poprimili, doslovno su nam nametnuti programi. Mi smo ugurani u već unaprijed predodređene situacije, unaprijed predodređene programe gdje se čini kao da imamo nekakav slobodni izbor. No u pravilu mi biramo između onoga što nam je nametnuto i prihvaćamo stvari takve kakve jesu. I mi smo zaboravili gledati na bližnjega, na onaj način da se u srcu našeg bližnjega nalazi Bog. Jer božanstvo se nalazi u srcu bližnjega. Mi se jedino s Bogom možemo i sjediniti kroz bližnjega. Ne možemo se sjediniti s nekim dalekim tamo bićem. Možemo se samo zbližiti, sjediniti sa bližnjim. I to je sjedinjenje s Bogom. To je novi pogled na Boga. Da. Na čovjeka. I potresno je koliko je sama majka Božja imala objava po svijetu. I koliko su nam te objave nepoznate čovječanstvu. Koliko smo, to samo pokazuje kolika je naša distantnost od Boga. Od dobroga Boga. Koliko mi u biti ne poznajemo. Mi poznajemo isključivo kroz ugađanje svojim užicima, kroz principe robovanja svojim strastima. Znaš ono, kad dođu hodočasnici u Lourdes, ono što ih zanima je kupiti suvenirčić, uzeti malo vodice, poškropice, ali ono što se spušta sa neba, ona sama poruka, nema značaj. Znači, distantnost, određena distantnost, nema bliskosti. Zato što nam je zamagljen pogled na dobroga Boga, jel? Stari pogled na Boga je na onoga koji skriva svoje lice, onoga koji nas doživljava kao svojim robovima. On tebe može iskušavati i kažnjavati kako se njemu prohtije. Ti se ne možeš iskupiti za svoga života čak i ukoliko činiš dobra djela. Tebe na kraju čeka vječni sud. Ili u New Age-u gdje je Bog neka bezlična masa, gdje je On fluid koji teče, koji nema lice, tako i mi onda gubimo lice. Jer kakav je Bog, takav je i čovjek. I tako je čovječanstvo. Ako je Bog dobar, tako će biti čovječanstvo. I zašto? Ako mi vidimo Boga kao dobrog, vidimo ga u bližnjem, to je umnoženi Bog, to je čovječanstvo dobro svjetlog pogleda. I zašto novo čovječanstvo? I to treba otkriti, to treba odbaciti to staro i uvidjeti takvog novog Boga. Možemo preći možda na drugu temu, drugu tezu. Možemo, iako mi se sad postavlja jedno pitanje, zašto onda novo čovječanstvo? Što fali starom čovječanstvu? Pa ona ima iskrivljen pogled. Potpuno iskrivljen pogled, sudi jedne druge. Svaki čovjek je sudac, mali sudac. Da, kako nam se Bog, stari pogled na Boga predstavlja kao na suca, tako i mi smo počeli dominirati jedni nad drugima, tako i mi sudimo jedni druge, tako i mi kažnjavamo jedni druge. Tražimo pravdu u kazni.
možda bi se isto samo nadovezao ovako za kratko vezano uz ovu tezu novoga Boga za novo čovječanstvo. Novi Bog i novi pogled na Boga je da je naš Bog dobri Bog. I usko bi povezao sada radost sa dobrotom. Zašto nama fali radosti u životu? Zato što nam nedostaje dobrote. Ukoliko imamo pogled na dobroga Boga, a od dobroga Boga se spušta ona istinska, savršena dobrota, i pogledom na dobroga Boga, kada ga uvidimo, tek tada u biti upijamo upijamo odraze, i kroz te odraze u biti spuštamo sferu dobrote ovdje na zemlju. Mi se radujemo bližnjemu, radujemo se njegovoj dobroti, njegovom licu Boga koje vidimo u njemu. To je pogled Boži, to je pogled, to je novi Bog, novi pogled na Boga i na čovjeka, dobri. I koji uzdiže čovjeka, koji uzdiže bližnjeg, ne spušta ga, ne sudi ga. Mogli bi na drugu temu, druga tema o kojoj smo danas isto razgovarali, kredo, odnosno kodeks ponašanja unutar našeg bratstva, ali bi to proširili i unutar zajednice, svake druge, udruge, obitelji, kakav bi trebao biti kodeks i kredo ponašanja. Pa trebalo bi... Znači isto, kao što smo malo prije rekli, ne pričati o svojoj obitelji, u stvari ne prihvaćati neka tuđa mišljenja nekoga koje je izvan kruga naše obitelji. Kako on može znati, kako on može suditi uopće o nama s neke distance. I to uopće ne bi trebalo biti relevantno. Ili ono ogovaranje, tračanje, sad smo međusobno tu svi čisto, zajedno. Čisto zlo. Čim izađe brat ili sestra ili u nekoj drugoj zajednici ili obitelji, čim se neko makne i odmah ideš nekoga ogovarat, tračati iza leđa, ili još gore, radiš to pred onim i s onim koji nije dio tvoje obitelji. To je užas. To je izdaja, obitelji, izdaja brata, sestre. Kakav si ti onda član obitelji, kakav si ti onda brat, kakva si ti onda sestra? Treba bližnjega gledati svjetlim pogledom, i ukoliko imamo neke nesuglasice međusobno, tada to trebamo rješavati sami međusobno, zajedno, odmah, a ne slušati sud izvana, van obitelji, ne slušati ili ogovarati i tračati pred drugima brata ili sestru, nego to rješavati isključivo unutar u krugu same zajednice. I možemo zaokružiti. Možemo. Znači, novi Bog za novo čovječanstvo, novi Bog, to je novi pogled na Boga, na dobroga Boga, na Boga koji ne sudi, koji ne kažnjava, to je isključivo dobar Bog. I on je u toj svojoj dobroti bezgraničan, milosrdan, harmoničan, kroz uranjenje. On se umnožava u čovječanstvu, on se umnožava u svim tim, u milijunima, u milijardama dobrih ljudi. Sa svim tim dobrim vrlinama, premudrošću, dobrotom, milosrđem, radošću, ljepotom. I to želimo i vama, takav pogled, takvu radost, takvo srce kojim ćete gledati bližnje. Želimo vam radosti u životu i da spoznate da radost dolazi od dobroga Boga, od novoga Boga, novog pogleda na Boga za novo čovječanstvo, dobro čovječanstvo koje živi u harmoniji sa Bogom, prirodom. Znači, priroda, harmonija Boga, prirode i čovjeka. Srdačno vas pozdravljamo do iduće nedjelje. Mir i radosti vašim srcima. Pozdrav. Pozdrav.